Puno se posljednjih godina pričalo o izgradnji nacionalnog stadiona u Srbiji. Kamen temeljac konačno je postavljen, službena gradnja nacionalnog stadiona krenula je 1. svibnja 2024. godine, a završetak radova predviđa se do kraja 2026. godine. Stadion kapaciteta 52.000 gledatelja Srbiju će koštati vrtoglavih 257 milijuna eura. Na polaganju kamena temeljca za izgradnju ovog velebnog zdanja nazočio je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je u svom osvrtu istaknuo da će ovo biti jedan od najljepših stadiona u Europi, ako ne i najljepši. Istaknuo je da bi od nacionalnog stadiona Srbije jedino mogao biti ljepši španjolski Santiago Bernabeu, dok bi ljepotica iz Surčina trebala biti ljepša čak i od engleskog Wembleya ili njemačke Allianz Arene. Nacionalni stadion koji se gradi u predgrađu Beograda, odnosno u Surčinu, trebao bi biti domaćin finalne utakmice Europske lige 2028. godine. Nacionalni stadion, prema riječima Vučića, trebao bi se zvati Srbija. No, konačnu odluku o imenu stadiona prepustit će narodu. Dat ćemo narodu da izabere ime, ja sam mislio Srbija, neka smisle. Istaknuo je Aleksandar Vučić u svom obraćanju medijima, te dodao: ovo radimo zbog životnog standarda naših ljudi jer roditelji mogu dovesti djecu, bake, djedove i unuke da uživaju. Da vide da se Srbija može mjeriti s najrazvijenijim zemljama Europe i svijeta, da mogu provesti vrijeme u sportu uz aktivnosti i zabavu na najljepši mogući način. U sklopu stadiona biti će izgrađeni shopping centar, nogometna akademija i vjerojatno muzej Nogometnog saveza Srbije. Također, u krugu stadiona nalazit će se i restorani, parkovi, centar za vodene sportove, tereni za golf i drugi sadržaji koji će pružiti posjetiteljima sjajno iskustvo. Stadion će imati 3 razine uređenih vrtova koji okružuju cijeli stadion, što ga čini jedinstvenim u svijetu. Drugi inovativni aspekt vrtnog stadiona je njegova transformacija u cjelogodišnji javni prostor. Zahvaljujući ovakvom dizajnu i stvaranju vrtnih površina unutar različitih prstenova stadiona, dizajniranih kao pristupačne viseće bašte, Beograđani, pješaci i turisti mogu uživati u prirodnom okruženju. S 4500 parkirnih mjesta, projekt će se prostirati na oko 32 hektara površine. Projekt stadiona stigao je i do engleskih medija, a Daily Mail ga je baš nahvalio: Srbija je otkrila projekat za novi stadion. Fascinantno izgleda ovo tehnološko remek djelo koje će biti okruženo drvećem i zelenilom. Srbija planira izgradnju veličanstvenog stadiona i okreće se ekološkom pristupu i dizajnu. Predsjednik Aleksandar Vučić kaže da će ovo biti jedno od 3 najlepša mjesta za igranje nogometa na svijetu, naveo je najčitaniji engleski medij.